Dobar večer, gospođe i gospari, uvaženi gosti, zahvaljujem na vašem dolasku u galeriju Dučić Masle Politika povodom otvorenja izložbe Lukša Peka, 53, koja je uvrštena u program obilježavanja središnje proslave uvrštenja Dubrovnika na UNESCO-vu listu svjetske kulturne baštine. Srdačno pozdravljam pročelnicu Ureda za kulturu i baštinu grada Dubrovnika, doktoricu znanosti Julijanu Antić Brautović, autora, akademskog slikara i grafičara Lukša Peka, predsjednika udruge Daksa 1944-1945 Denisa Vokića, autora pogovora, povjesničara umjetnosti Marina Ivanovića. Izložba Lukša Peka 53 nastala je u spomen svim žrtvama, a posebice autorovom ocu, povodom obilježavanja zastrašujućeg događaja 80. obljetnice od pogubljenja, ubojstva 53 nevinih ljudi na otoku Daksi. Riječ je o grafičkoj mapi koja je završena prije 2 godine i na kojoj je autor radio godinu dana, koja je tiskana u autorovoj nakladi od 16 primjeraka. Mapa sadržava ukupno 38 listova, od čega 32 lista grafike u tehnici suha igla, a ostalo su tekstovi. Umjesto klasičnog predgovora, autor je odlučio uvrstiti pjesmu Milana Milišića Stihovi za pomirenje. Jednako tako, mapa sadrži pogovor ovdje prisutnog Marina Ivanovića. Riječ je zaista o vrhunskom umjetničkom dijelu, usudio bih se reći, do sad najznačajnijoj grafičkoj mapi Lukša Peka, a napravio ih je mnogo, gdje kroz svoj prepoznatljivi rukopis, upotrebom po meni najznačajnije i jednako tako najzahtjevnije grafičke tehnike suha igla, realizira ovaj vrijedan i značajan projekt u spomen svim žrtvama na otoku Daksi. Realizaciju izložbe omogućili su grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture i medija. Čestitke autoru na izložbi i jednako tako koristim priliku zahvaliti autoru, gosparu Lukši, na velikodušnoj donaciji primjerku grafičke mape 53 zbirci Umjetničke galerije Dubrovnik. Hvala vam na pažnji. Dobar večer vam, gospođe i gospari, i dopustite mi da pozdravim ovdje nazočnog ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik, kolegu Tonka Smokvinu, pročelnicu Odjela za kulturu grada Dubrovnika, moju dragu Julijanu Antić Brautović, cijenjenoga i mog dragog profesora Denisa Vokića, sve vas ovdje okupljene, što kao ljubitelj umjetnosti, što kao one koji osjećaju povod zbog kojega je mapa nastala, a to je spomenuta tragedija pokolja na Daksi. Na poseban način pozdravljam Lukša Peku i njegovu obitelj. Lukša i njegovu obitelj, jer s ovom mapom posljednje 3 godine smo započinjali svaki naš razgovor. On je govorio o tome kako radi na toj mapi i pokazivao mi je prve skice, pa otiske, prve na drugim papirima i onda konačan rad prije nego što je dobio čak i ovaj omot, odnosno kutiju u kojoj je mapa stavljena. Dakle, mapa je bibliofilsko izdanje. Ovo je samo u 16 primjeraka napravljeno. To nije komercijalna stvar. On nije to napravio zato da bi profitirao od toga, da bi to prodavao, nego zato da bi je poklanjao. Ta mapa je zapravo memorija tog događaja koje je on doživio osobno, a mi ga doživljavamo kao kolektivnu tragediju. Ona za nas sve jest memento svega onoga što čovjek može biti. Najveće gadarije, najvećeg zločinačkog nagona kojeg čovjek može imati da ubije drugog čovjeka, i to mučki. Veže mu ruke, veže mu noge, posjedne ga dole, odnosno kleči i onda mu metak u čelo. I ove grafike, one nisu lijepe,
One uopće ne polaze od ideje da zadive svojom estetikom. Lukša Peko je čak razmišljao da možda stavi neke male crvene točke na mjesta gdje je označio da su te osobe bile propucane. Jeli? Dakle, te rupice su zapravo jedna metafora smrti. Međutim, odustao je od boje. Želio je da one budu posne, da one budu škrte. Nema romantike u toj smrti. U hrvatskoj kulturi postoji jedna mapa koju smatramo antiratnom, a to je čuvena ilustracija Kovačićeve poeme Jama, koju su napravili Prica i Murtić. I ona sadrži potpuno drugačiju poetiku. Ona sadrži tu grotesku koja vrišti. Ona je puna zvuka. Ona je puna ideologije i puna je krvi, ubojstava. Ovdje toga nema. Ovdje postoji samo jedna konačnost tog čina. Nema popravka. Nema razgovora o tome zašto je to bilo. Zašto se to dogodilo? Taj čin je tragičan. A čovjek koji je ovdje sada s nama, zbog čije mape smo se okupili, je imao 2,5 godine kada su njegovog oca odveli i ubili ga. I mi smo razgovarali o tome. I on meni kaže, sjećam se nekih slika svoga oca. Dolaze kroz sjećanja, kroz 80 godina njegovog života. I još jedna stvar koja mi je bila izrazito katarzična. Ne samo da je on ovu mapu radio kao omaž svom ocu koji je jedan od te 53, nego je Lukša imao u to vrijeme jedan grč ruke, znači on to bolje reći. Tetive su mu se stisle, nije mogao šaku stisnuti do kraja. I onda je trebao ići na operaciju, da se to tu nešto malo prereže i tako dalje. Radeći ovu mapu, a ovo je suha igla, to je jedna zahtjevna tehnika, jako zahtjevna tehnika, izravnog rada na cinčanoj ploči. On je radeći to iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, iz mjeseca u mjesec, to grča je nestalo. Dakle, to je i fizički dio te duhovne zapravo katarze, njegove osobe i odnosa prema tom događaju. Ova mapa, kada je promatrate, tu su 32 grafička lista. To je jako puno. To je puno. Grafičke mape sadrže 10 grafičkih listova i to je sasvim dovoljno. 32 grafička lista. Samo 16 primjeraka. Ali na njima su postavljene 53 figure. Negdje samo jedna, negdje dvije, negdje 3. One su iščašene, one su tjelesno hipertrofirane. One su postavljene na te kvadrate koje evociraju grob, ali nisu bile u grobu, bile su u raki, bile su u zemlji. Nema mirisa kiše, nema boje, nema ničega. Postoji samo posnost tog konačnog trenutka. I u toj tišini se očituje čitava tragedija koju je ovaj majstor tako genijalno kaptirao i unio u ovaj grafički ciklus. Uz ovu spomenutu Prica i Murtić dobili smo, odnosno hrvatska kultura dobila je još jednu antiratnu mapu, čak bih se usudio reći bolju. Čestitam autoru od srca što nas je okupio sa lijepim povodom izložbe uz ciklus čiji povod naravno nije lijep, nego izrazito tragičan. Ali ja mu od srca čestitam. Lijepi pozdrav svima okupljenima ovdje večeras. Ja ću vrlo kratko samo reći da sam imao iznimnu čast, sreću, zadovoljstvo provesti jako puno vremena 1983. i 1984. godine u ateljeu Lukše Peka, kad me Lukša spremao za moj prvi studij
za likovnu akademiju. Tad u tom prekrasnom njegovom ateljeu u tvrđavi, odnosno u bastionu Mrtvo zvono, svi su zidovi bili prekriveni sa mrežama, žičanim mrežama na koje se vješalo slike. I bilo je jako puno slika, svakakvih tema, međutim jedna tema se stalno ponavljala. Otok, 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 pa onda opet otok, pa opet otok. I svi ti otoci su bili isprskani sa crvenom bojom. A kasnije sam shvatio o čemu se radi, a iako živim u Zagrebu, uspio sam upratiti da se dogodila i još jedna izložba, kasnije otok Bumerang, Borovi, pa onda opet Terra Incognita, opet povratak Daksi, opet povratak otoku i ovo je samo još jedan nastavak slike koju Lukša Peko slika cijeli život. Eto, hvala vam, to sam htio samo podijeliti s vama i to, hvala vam najljepše. Poštovani autore, gospod Peko, poštovani ravnatelju, gospod Smokvina, poštovani kustosu, gospod Ivanoviću i poštovani predsjedniče gospod Vokiću, poštovane gospođe i gospari, dragi sugrađani, sve vas srdačno pozdravljam u ime gradonačelnika gospoda Mata Frankovića i naravno u svoje osobno ime. Večeras su nas ovdje okupilo nas je nekoliko različitih obljetnica. Na neke od njih smo iznimno ponosni, naravno riječ je o upisima naše baštine na različite UNESCO-ve, 3 različite UNESCO-ve liste svjetske baštine, čime je Dubrovnik zapravo postoji jedan od rijetkih gradova na svijetu čija se materijalna i nematerijalna baština tretira kao baština čovječanstva. Međutim, nas je večeras prvenstveno okupila jedna tragična obljetnica koje se sramimo, ali koja je također dio naše baštine i dio naše kolektivne memorije, kolektivnog pamćenja, kao što je govorio Marin prije. I mi smo dužni suočiti se i sa takvim dijelovima naše povijesti, kako se takvi događaji više nikad ne bi ponovili. Ljudski je naravno sjećati se dobrih i lijepih, pamtiti dobre trenutke. Teže se puno suočavati sa mračnim dijelovima naše prošlosti, a posebno je rijetko znati suočiti se s njima na način koji je oslobođen gorčine i mržnje. To je ono što nam je večeras ponudio gospod Peko i to je ono što njegov način izražava, na njegov jezik koji je svugdje i svagda razumljiv, zapravo čini upečatljivim i njegovu poruku snažnijom. I zato od srca hvala i autoru i svima koji su bili uključeni u realizaciju ovog projekta na tome što su potaknuli da se večeras ovdje okupimo, da zastanemo, da razmislimo i da odlučimo biti bolji ljudi koji će stvarati bolji svijet, svijet u kojem će svi članovi zajednice imati pravo na mir i sigurnost. Hvala lijepa svima i proglašavam izložbu otvorenu. Pa dobar večer i hvala vam što me slušate. Moram reći nekoliko riječi, ali to neće biti o tome zašto sam radio, kako sam radio, koliko sam radio, to je već prije toga rečeno jako dobro. Ja bi se ograničio na zahvale. Dakle, zahvaliti svima onima koji su omogućili ovu izložbu, u prvom redu u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik i gradu koji je u tome sudjelovao. Zatim oni koji su mi pomogli da realiziram ovu mapu u nekim stvarima, to je tiskara Nik, koja mi je tiskala tekstove, i tiskara Alfa koja mi je napravila korice. Zatim bi želio zahvaliti dvojici ljudi koji su u biti možda najviše sudjelovali u ovoj mapi, to je pokojni Milan Milišić, s kime sam ja dosta
prije nego što je on umro, odnosno što je poginuo, razgovarao o tome, i Marin Ivanović koji je napisao jedan krasan pogovor. I onda želim zahvaliti mojoj obitelji, prijateljima i obitelji, naročito ženi Luči koja me godinu dana sam ovo radio, koja me servisirala tu godinu dana, a da se ničim drugim nisam bavio nego ovim što vidite na zidu. Eto, najljepša vam hvala vama svima koji ste došli i hvala svima koji su mi pomogli u realizaciji ovoga i napravili ovu izložbu. Eto, poštovanje, možete pogledati izložbu. Gospod Lukša, sve opet vi morate otvoriti, budući da sam vas ja preduhitrila. Evo, proglašavamo izložbu. Dobro, možete pogledati izložbu, a ne slušati više što pričamo.